Rezultati u prošloj sezoni nisu bili baš dobri, to ne priliči Hajduku i nada se da ćemo sad u drugoj polusezoni to popraviti i pokušati izboriti tu Europu. Atmosfera u momčadi je odlična i uvjeti za rad su odlični, imamo sve što nam je potrebno za rad. Cijela momčad ima dosta prostora za napredak. Moji ciljevi, neki osobni ciljevi su to da Hajduk izbori Europu i sa mladom reprezentacijom odemo šta dalje na tom euru. Sigurno ćemo na proljeće gledati bolje posloženo taktički Hajduk, više goropadniji i sa nekim posebnim stilom koji smo ovdje došli uvježbavati i s time se nadam da će doći i rezultat.